Dobro vam večer, 18. sat i gledate Dnevnik N1 televizije. Vijest dana. Sigurnosno obavještajna agencija sinoć je objavila svoje treće izvješće. Informacija je malo i općenite su. O tome što dobivamo ovim izvješćem razgovaramo s Mirkom Bilandžićem. A ovo su teme koje posebno izdvajamo iz današnjeg Dnevnika. Vremena je malo, izbori su u rujnu. Analiziramo kakvu strategiju za sada imaju najveći politički igrači. I dok se drugi još konsolidiraju, zagrebački gradonačelnik već je krenuo u kampanju. Zagreb ističe kao svoju najveću referencu. Provjeravamo može li se država voditi kao grad. Zaočekivati je da će se u rujnu velik broj birača naći izvan mjesta prebivališta. U Dnevniku pogledajte kako najlakše promijeniti mjesto glasanja. Glavna tema susreta europskih čelnika u Briselu je Velika Britanija i njezin skori izlazak iz Europske unije. Sigurnosno obavještajna agencija objavila je treće izvješće. Dio je vrlo sličan kao lani, no ovoga puta osim terorističkih opasnosti, agencija spominje i ekstremne huliganske grupe, te lijevi i desni ekstremizam, četničke organizacije, ali i energetsku sigurnost. Više u prilogu Vanje Kranic. Slučaj Tomislava Salopeka, kojeg je takozvana Islamska država otela lani u Egiptu, jedini je izravni napad terorizma na Hrvatsku i hrvatski agenti još rade. Pokušavaju otkriti okolnosti i počinitelje. Izravne terorističke prijetnje na Hrvatsku, kažu SOA-i, nema. Prije svega zato što je islamska zajednica dobro integrirana u društvo. Broj pristaša radikalnog islamizma u Hrvatskoj, kažu, svega je desetak, no ni oni ne podržavaju terorističke metode. Pod kontrolom ISIL-a je, kažu SOA-i, svega 6 državljana Republike Hrvatske, no oni imaju druga državljanstva i prije radikalizacije napustili su državu ili ovdje nikada nisu ni živjeli. Ipak pojedinci mogu napasti podrške, a riziko terorizma povećao se u Europi, a time automatski i u Hrvatskoj. Istovremeno SOA prijetnju vidi u ekstremnim navijačkim skupinama, ali ne i lijevim i desnim ekstremnim grupama u Hrvatskoj koje su, kažu, malobrojne i loše organizirane. Političari danas neobično neraspoloženi za komentare. Da je bilo dobrog obrazovanja, svi ti problemi bili bi manji. Nisam stigao čitati to izvješće, tako da ne bih mogao komentirati sadržaj. Jadransko-jonski plinovod unaprijedio bi sigurnost hrvatskih susjeda, kažu, a u migracijskom valu vide mogućnost sigurnosnih prijetnji poput jačanja krijumčarskih ruta, ali i... Najznačajniji rizici od nekontroliranih migracija su unutarnje nestabilnosti zbog neintegriranja migranata u društvo, širenje ksenofobnih pokreta i jačanje ekstremizma, te slabljenje kohezije unutar Europske unije. Uz to, ova je agencija lani uputila 300 informacija državnom vrhu, a represivnom aparatu oko 10.500 raznih sigurnosno-obavještajnih informacija. Naravno, nitko ne želi reći koji su to slučajevi, no informacije sigurnosno-obavještajne agencije dovele su i lani do policijskih obrada i postupanja tužiteljstva. Treći je ovo javni izvještaj SOA-e. S tom je praksom započeo Dragan Lozančić, čije razgovore za smjenu predsjednica još nije objasnila. Nasljednik Markić potpisao je izvješće, a Centar za mirovne studije podržava, ali i smatra da bi se trebao hitno promijeniti i zakon kako bi manje stvari oko SOA-e bile tajne. Svjesni smo da oni ne mogu puno toga iznositi u javnost, ali sigurno ima prostora za unapređenje tog izvještaja. Nekakve možda grube statistički podaci bi se mogli iznijeti o tome, na primjer, koliko zahtjeva za tajno praćenje je bilo odbijeno od strane sudova. To je jedno veliko pitanje koje nas muči, da li sudovi po definiciji samo potpisuju odobrenja za tajne mjere prikupljanja podataka. 17 je nadzora bilo lani, 6 je disciplinskih postupaka. Na papiru je nadzor dobar, upozorava CMS, ne baš i u praksi. No njima, kažu, više ne dolaze prijave za tako teška kršenja ljudskih prava kao prije. Sada vidimo u stvari puno više političkih prepucavanja i borbi oko SOA-e, pa ponekad i korištenja nekih dijelova SOA-e u tim političkim prepucavanjima. Naravno, to se sve svodi na rekla kazala. U sve to ovoga trenutka nema ni civilnog nadzora. Natječaj je raspisan, prijave su stigle, obavljeni su intervjui, a onda se dogodio raspust Sabora. Odbor za nacionalnu sigurnost sastaje se u četvrtak. Vanja Kranic, N1, Zagreb.
A u posljednjem izvješću Sigurnosno-obavještajne agencije u studiju razgovaram s čovjekom koji je slovio kao najozbiljniji kandidat za čelno mjesto agencije nakon odlaska Josipa Buljevića. On je profesor na Filozofskom fakultetu u Zagrebu i stručnjak za terorizam i sigurnosna pitanja, gospodin Mirko Bilandžić. Dobra vam večer. Dobar večer vama i vašim gledateljima. Znači, mogli smo vidjeti ovo treće izvješće SOA-e. Međutim, to izvješće više izgleda kao kakav pamflet koji nas informira o tome kakav je ustroj, koji su funkcije SOA-e. Međutim, o samim dostignućima, o svem onom što je SOA mogla i trebala napraviti, malo saznajemo. Zašto? Mi se čini da ta izvještaj barem možemo promatrati na tri razine. Prvi je slučaj da je to već treće izvješće o radu Sigurnosno-obavještajne agencije, čime je Hrvatska definitivno svrstana u red visoko razvijenih demokratskih država i država sa vladavinom prava, gdje se objavljuju dakle, i rezultati rada samih, dakle ono što ih kolokvijalno nazovimo tajne službe. Što je bitan segment demokratizacije i naravno interesa javnosti, povezivanja javnosti i takvih institucija. Druga je činjenica da imamo službena stajališta nadležne institucije za ocjenu stanja sigurnosti i izvora ugrožavanja, dakle opet u tom izvješću. S treće strane, vaše pitanje je određeno mjeri utemeljeno. Međutim, dakle, sva izvješća tog tipa ona su tipizirana, ona su standardizirana i naravno da iz niza razloga ona uvijek imaju redukcionistički karakter u pogledu dubine samih dakle, konkretnih izvora ugrožavanja, konkretnih aktera, konkretnih osoba, ali ukupno nema dileme da su sve što je konstatirano u tom izvješću apsolutno je točno procijenjeno i meni se čini utemeljene su te sve sigurnosne procjene Sigurnosno-obavještajne agencije i fenomeni kojima se agencija bavi. Ali što to znači, budući da je ovo izvješće vrlo slično onom prethodnom, a sadržajno je prilično siromašno, koju funkciju ono ima u samoj javnosti? Što prosječan građanin koji otvori to izvješće iz toga može i treba saznati, mislim? Zbog čega se to izvješće objavljuje? Objavljuje se dakle kao dokaz odnosa takvih agencija i javnosti. One su u funkciji javnosti, one su u funkciji društva. Za razliku od ranijih razdoblja kada smo imali dakle to jedno područje tajnosti gdje nikada nismo znali čime se u stvari takve institucije bave, danas definitivno to znamo i čime naravno Hrvatska priznaje i primjenjuje sve standarde dakle, demokratske koje postoje u svijetu, prije svega te zahtjeve Vijeća Europe koji je prije 20 godina naložio dakle, da sve što se ti ili preporučio da sve što se tiče funkcioniranja takve službe treba biti dostupno javnosti, dakle koja mora biti upoznata ili ja bih rekao suočena sa tim što u stvari ugrožava. Znači jedan korak naprijed u vidu transparentnosti. Apsolutno. Hajmo konkretno. U izvješću se na samo jednom mjestu konstatira da jača ekstremizam među navijačima. Znamo što se dogodilo na utakmici između Hrvatske i Češke. Je li se to moglo izbjeći? Pa naravno da se uvijek kad je sigurnost u pitanju ili ugrožavanje sve moglo i nije moglo izbjeći. Dakle, uvijek to ovisi o tome kako imate sigurnosne procjene i procedure postupanja. Naravno, ovaj slučaj specifično uključuje i neke strane aktere prije svega Francusku državu. Ono što je depo bitno da su određene dimenzije sporta u Republici Hrvatskoj, da su prije svega ono što je dominantno vezano uz nogomet gdje postoji jedan vrlo kompleksan odnos između svih čelnih organizacija i pojedinih društvenih skupina, prije svega i navijački, gdje imamo niz dimenzija, ja bih rekao, vrlo zanimljivih i sigurnosno interesantnih od huliganizma, od korupcije, od dakle, samog nasilja, od dakle, vidimo ispod politizacije takvih skupina, dakle udara na dakle, politička pitanja. Očigledno je da je to cijelo područje, dakle, ja bih rekao, podano ušlo u sferu nacionalne sigurnosti. A što to znači, vidjeli smo u Sententijenu gdje nema dileme da cjelokupni taj događaj, dakle u svojoj genezi danas nema dileme, možemo promatrati i kao nešto što ima elemente terorističkog čina. Ali po vašem mišljenju, je li zakazala SOA koja možda nije policiji rekla što je trebala, pa onda policija nije dovoljno informirala Francusku? Jesu li sve riješili možda navijači međusobno, kao što to kaže nogometni izbornik? Znači, očito je negdje zapelo. Po vašem mišljenju, gdje u tom čitavom lancu? Pa to je jedan vezani lanac. Nema dileme da onaj koji posljednji zapeo, to je Francuska. Francuska je odgovorna za dakle, sigurnost tog dakle, sportskog događaja koji se zove Europsko prvenstvo. Zašto Francuska, dakle službene vlasti Republike Hrvatske su javno iznijeli da su Francuzi imali takve informacije i takve podatke? Zašto to u konačnici nije spriječeno? To je ostaje drugo pitanje. Nema dileme dakle, da je to posljednja linija koja je zakazala, iako možemo govoriti o nedostacima ovih prethodnih linija su postali mehanizmi. U ostalom, to nije ništa nepoznato. To je jedan kontinuitet dakle, sličnih događanja koji su odavno trebali biti razriješeni. Ima li ovo izvješće jednu možda nepotrebnu političku notu? Naime, SOA ističe da je i unutarnja i vanjska politika predmet obavještajnog istraživanja, konkretno raste li recimo zabrinuto SOA-e četničkim pokretom,
ovisno o tome tko je na vlasti. Ja ne bih rekao da je to politika. Rast i jačanje ekstremizma i četničkog pokreta je sigurnost izazov. To nema dileme da se to na području, pogotovo Srbije, posljednjih godina događa. I ako to povežemo sa prošlim procesima i događajima, nema dileme da je to ozbiljan sigurnost izazov. Da ovog trenutka svi, dakle, su, ja bih rekao, parametri pogoduju jačanju tog cijelog procesa, da imamo aktere u Srbiji koji iz niza razloga, dakle, to ne sprečavaju, ako hoćete, od završetka međusobnih tužbi za genocid zbog rehabilitacije Draže Mihajlovića, ovih igrokaza koji godinama, dakle, zadnje vrijeme proizvodi ili izvodi po Srbiji Vojislav Šešelj, da su to sve elementi koji itekako pogoduju, dakle, jačanju takvih pokreta koji nema dileme da je ozbiljna sigurnost izazov. To nije politika. Ok, znači nema nepotrebne političke note u izvještaju, međutim, gura li se politika nepotrebno u samo kadroviranje u SOA-i? Ako se vratimo malo u povijest, nema dileme da su takve institucije u Hrvatskoj bile predmet i politizacije koja u konačnici rezultirala deprofesionalizacijom, a kada imate taj spoj, naravno da onda imate situaciju da se ne bavite onim dimenzijama kojima se trebate baviti kada je u pitanju nacionalna sigurnost. Nema dileme da je posljednjih godina takav trend, ja bih rekao, minimalno smanjen, ako ne i zaustavljen, da se pokušava ići u nekom drugom smjeru, ali ono što je još uvijek u Hrvatskoj specifično, da su još uvijek se takve institucije nisu u potpunosti profesionalne, niti su u potpunosti depolitizirane, a s obzirom da se radi o vrlo moćnim institucijama uvijek je, dakle, se suočavamo i sad posljednje vrijeme sa situacijom da, dakle, politički lideri nastoje staviti pod svoj utjecaj takve institucije, što nije dobro za, niti za nacionalnu sigurnost, niti za uopće kompletne političke procese. Ili taj pokušaj, za kraj, samo kratko da vas pitam, pokušaj lidera političkih da stave sigurnosni sustav pod svoju šapu, recimo to tako, je bio zapravo glavni razlog za raspad ove vlade? To je bilo pitanje koje je bilo sporno od prvog trenutka, dakle, u odnosu ko će preuzeti dečelne pozicije. Ja ne bih rekao da je to centralni razlog, možda je to bio određeno mjer i povod. Puno je ozbiljnije razlog zašto se ova vlada raspala, a to je jedan proces, dakle, koji u Hrvatskoj traje godinama, a njega možemo nazvati vrlo precizno ono što je odavno, dakle, poznato u svijetu, to se zove sistemska politička korupcija. Profesor Bilančić, puno vam hvala na ovom gostovanju u Dnevniku N1 televizije. Hvala vam. A ostanite svakako uz nas u nastavku Dnevnika. Uživo odlazimo pred HDZ. Predsjedništvo Hrvatske demokratske zajednice pod dvostrukim je pritiskom. Uskoro su parlamentarni izbori, ali prije svega moraju odabrati osobu koja će stranku odvesti u izbore. Manje je od 3 tjedna do izbora novog čelnika HDZ-a, te manje od 3 mjeseca do parlamentarnih izbora. Postavljaju se pozicije i unutarstranački i koalicijski. Jedini koji je u pravoj kampanji je onaj koji je u kampanji onako svaki dan svog mandata, Milan Bandić. U Saboru još jedino tehniciraju oko toga kako definirati podjelu novca za izbore. Tina Kosrgiljević. S kim na čelu će krenuti u novu bitku za vlast, HDZ tek treba odlučiti. Kogod bude izabran, pobjedit će Zorana Milanovića. S druge strane, priznajmo Zoranu Milanoviću i da je fakin u SDP-u kad treba. Mi trebamo imati i fakina u HDZ-u ako to bude potrebno. Zoran Milanović je i ratnik za svoj SDP ako treba. Mi moramo imati i ratnika za HDZ ako treba. O izboru fakina ili ratnika ovisit će i kampanja i nova priča koju HDZ treba ponuditi biračima, jer kampanja bi ovoga puta mogla biti presudna za konačni rezultat. Izazov za SDP je ako dođe novo lice, kako će se nositi s njime, jer u principu dojam je da Zoran Milanović nije puno promijenio sebe, bio je nešto drugačiji u kampanji, ali nakon kampanje stao. Koja su to nova lica koja eventualno može ponuditi lijeva koalicija, da će biti jamci da će oni bolje rješavati probleme od ove vlade koja je to neuspješno radila 6 mjeseci. Lijeva koalicija krenula je u napad na obrazovnu politiku i politiku zapošljavanja HDZ-ove i Mostove vlade. Mislim da su rezultati njihove vlade zajedno sa Mostom vrlo jasna poruka građanima Hrvatske da se promjena mora dogoditi. I rade na tome da prošire koaliciju u kojoj žele i HSS. SDP će pokupiti najširu moguću narodnu koaliciju. Jasno da su dobro došli svi oni koji imaju za cilj da Hrvatska se izvuče iz ovoga gdje je ova vlada HDZ-a i domoljubne koalicije ostavila Hrvatsku. Prema tome moguće je proširenje koalicije. Dakle, HSS je jedna od stranaka s kojima razgovaramo. Još se čeka odgovor Kreše Beljaka, novog šefa Seljačke stranke. U političkom centru, ali i šire, svoj prostor vidi i Milan Bandić, kojemu je sasvim logično da upravo on postane premijer.
bit ću zabilježen u povijesti kao čovjek koji niko to za 1000 godina više neće napraviti, 5 mandata za redom. Logično je slijed stvari u Zagrebu, pa i u evropskim metropolama. Iskustvo je govorilo da gradonačelnici glavnih gradova nakon par mandata logično postanu ili premijeri ili predsjednici države. Vidjet ćemo na izborima koji slijede, bit će ugodni iznenađenja. Pitanje je što će ovoga puta biračima ponuditi Most. Uskoro će i Nacionalno vijeće zajedno sa klubom zastupnika održati jedan veći sastanak nakon kojeg ćemo formulirati naše poruke i ono za što ćemo se mi zalagati na predstojećim izborima i kasnije i što predlažemo hrvatskim biračima. Za sada inzistiraju na tome da Sabor nastavi s radom i donese izmjene zakona o financiranju političkih stranaka. U protivnom, neće sudjelovati u dodjeli novca za nadolazeći period. Ja, kao predsjednik odbora, neću sazvati sjednicu odbora, ali postoji mogućnost da to na zahtjev 1/3 članova odbora učini predsjednik Sabora. To može učiniti i podpredsjednik odbora, ja bih ga na to ovlastio. Prema tome, ako žele rasporediti sredstva za 3. i 4. tromjesečje, u tom slučaju morat će sjednicu sazvati SDP i HDZ, pa neka zajedno donesu financiranje političkih stranaka. Mi s tim ne želimo imati posla. No za nastavak rada Sabora do sredine srpnja partnera više nemaju. Ne vidim baš da mi imamo toliko nekakvih važnih odluka koje bi morali sada donositi, a da to ne prepustimo novom sazivu koji će imati vjerojatno i drugačiju strukturu političkih snaga i političkih stranaka u Saboru. Tko će u tom novom sazivu formirati većinu, za sada je tek puno križaljki i kombinatorike. Tina Kosor Giljević, N1, Zagreb. Milan Bandić dakle želi biti još jednom gradonačelnik cijele Hrvatske. No način na koji upravlja gradom teško se može preslikati na cijelu zemlju. Kažu to i sami Zagrepčani. A kako to Bandić vodi grad? Kako rješava male probleme? Te kako obećaje velike projekte? Provjerio je Antonio Zavada kojem nije bilo lako, a proveo je samo jedan od 365 dana u kampanji Milana Bandića. Stranu, ali napravit će to. Ne, naprosto se ne može skaliti u vlasti. A moće se? Ne. Pa napravit će. Ja, i štender maknut kvragu. Ovo treba maknuti u kraju. Pogledajte vi to. Ovo treba maknuti 20 centi. Gospodža je pokušavala i naravno može po kolniku, ali ne po nogostu. Pa maknite ovo će pomaknuti. A vi ste slišan situaciji tamo pre. I svu te nosavče poprave tako da mogu... Ok, hvala vam. Ovako ukratko izgleda kampanja Milana Bandića, za koju kaže traje 365 dana u godini. Ispadne da je to jedna osoba koja se možeš obratiti i da stvarno bude nekih rješenja. Građani kažu da između njih i gradonačelnika ne postoji birokracija, a kada je u pitanju grad, njegova je uglavnom zadnja, bez obzira na temu. Ko je projektirao, ja mu uzeo diplomu. Milan Bandić sada želi biti premijer. Može li se država voditi poput grada? Mislim da ne. Vidite, i tu nije u redu da jedino možete riješiti stvari preko gradonačelnika. Osim malih problema, gradonačelnik rješava i velike. Njegova je stranka uoči predizbornog ljeta najavila nekoliko zvučnih projekata. Od zgrade opere do vinograda ispod Štosmerovog šetališta, do pretvaranja korza kavane u gradsku kavanu i sve ono što Zagrepčani očekuju. Točno preko puta fontana, najpoznatijeg Bandićevog projekta, trebala bi se uzdići iz grada Zagrebačke opere. Planira bude gotova već do 2020. godine, pa prvi natječaj kreću već na jesen. Financiranje, naravno, i sredstava Europske unije. Mi ne možemo govoriti u ovom trenutku o novcu. Budući da ćemo tijekom jeseni raspisati arhitektonski natječaj, nakon toga ćemo sasvim sigurno moći govoriti o okvirnoj vrijednosti investicije. A to će biti nakon izbora za koje Bandić koristi ove projekte, vjeruje tako HNS-ova Anka Mrak-Taritaš. Ja sam prva za Opera House, apsolutno. Prva sam za niz stvari, no međutim, stvar je u tome da je lista lijepih želja jedno, a stvarnost nešto drugo. No međutim, gradonačelnik je zaista u kampanji, kampanju će raditi na gradu Zagrebu. Bilo bi zgodno uz listu želja imati popis što je do sada u 16 godina realizirano i napravljeno. Bojim se da bi se tu ta cijela kula od karata koja se gradi budućnost Hrvatske urušila. Gospođo, ako ne bude kako smo se dogovorili, molim vas, prek sutra ujutro se vidimo kod mene. Dogovorili? Više od desetljeća i pol većina Zagrepčana vjeruje Bandiću. Pitanje je sada koliko će mu povjerovati građana iz ostatka zemlje, jer iako će premijer teško postati, njegovi bi zastupnici mogli biti važni za iduću hrvatsku vladu.
Antonio Zavada, N1 Zagreb. A HDZ prije 17. srpnja ni ne može krenuti u predizbornu kampanju iz jednostavnog razloga što do tada neće imati predsjednika stranke. Odlazimo sada do sjedišta HDZ-a u Zagrebu gdje nas čeka naša reporterka Nikolina Zavišić. Nikolina, ako se čujemo, kakvi su dojmovi nakon novog sastanka predsjedništva? Je li HDZ uopće bliže izboru predsjednika? Pa Marko, još uvijek ne znamo zbog toga što zaista je predsjedništvo HDZ-a je završilo, ali nakon predsjedništva ovdje su došli u središnjicu HDZ-a i HDZ-ovi ministri. Tu se održala jedna vrsta koordinacije, tako da nam je rečeno od glasnogovornika HDZ-a da će izjave biti tek po završetku. Uglavnom, završila ih koordinacija i zapravo čekamo svaki trenutak da se spusti ili vršitelj dužnosti predsjednika HDZ-a Milijan Brkić ili glavni tajnik HDZ-a i da konačno da izjavu, da čujemo što su oni dogovorili na ovom gotovo trosatnom sastanku. Inače, do ovog trenutka samo je HDZ-ov europarlamentarac Andrej Plenković javno istaknuo svoju kandidaturu za predsjednika HDZ-a, dok se ostali još premišljaju. Plenković već zapravo vodi kampanju, svaki dan nastupa u gotovo svim medijima. Također, Plenković, da bi službeno postao kandidat, još mora prikupiti 5000 potpisa koje mora predati do 6. srpnja. Navodno, potpise prikuplja i Darko Milinović, no Darko Milinović još nije odlučio hoće li ih predati. Darko Milinović dao je jednu zanimljivu izjavu i rekao je da predsjednik HDZ-a može biti samo osoba koja ustaje i liježe s HDZ-om, koja krvari sa tom strankom. U tom se opisu sasvim sigurno ne može prepoznati Andrej Plenković, koji je zapravo tip političara koji nije tako čvrsto povezan sa članstvom, dok Darko Milinović zaista je. No ono što možda spriječava Milinovića da se kandidira je činjenica što gotovo svaki dan neki istaknuti član HDZ-a da svoju otvorenu podršku Andreju Plenkoviću. Među zadnjima je Tomislav Čuljak. Tomislav Čuljak nije samo neki istaknuti član HDZ-a, on je jedan vođa jedne od najjače struje u HDZ-u, tako da se ovi unutarstranački izbori zapravo lagano postaju predvidivi. Mi ćemo gledati ono što smo gledali u travnju, zapravo da imamo samo jednog kandidata kao što je bio Tomislav Karamarko, ili će se možda pojaviti drugi kandidat kojem će zapravo biti jasno da je utakmica izgubljena, no pitanje je tko hoće unaprijed biti gubitnik. Poslušajte izjave. Danas ćemo imati nastavak razgovora o tijeku ovog procesa unutarstranačkih izbora, donošenje odluka o početku, odnosno ustrojavanju stožera za parlamentarne izbore. Donešću odluku kada bude vrijeme i bilo bi možda dobro da HDZ ima dva kandidata i da ljudi upravo mogu birati između dva kandidata. Nemojte nas uspoređivati sa Zoranom Milanovićem, to je zapravo na neki način podcjenjivanje svih 200.000 članova HDZ-a. Kako grah pad. Zapravo jedina osoba koja bi u ovom trenutku na neki način mogla ugroziti Andreja Plenkovića, to je ministar kulture, član predsjedništva Zlatko Hasanbegović. Hasanbegović je na zadnjim izborima zapravo osvojio najviše glasova članova HDZ-a za ulazak u predsjedništvo, no kao što se čuli, Zlatko Hasanbegović još uvijek gleda kako će pasti grah. Marko. Hvala ti, Nikolina. Bila je ovo Nikolina Zavišić uživo iz sjedišta HDZ-a u Zagrebu. Kao što ste mogli čuti, svaki čas se očekuju izjave nakon sastanka predsjedništva HDZ-a. Naše kamere su tamo, uključit ćemo se onaj trenutak kada do izjava dođe. A do tada okrećemo se malo financijama i našem parlamentu. Naime, borba za parlament znači i veći pristup javnom novcu. Koliko su u svom kratkom mandatu potrošili hrvatski zastupnici? Ovo smo pitanje uputili u Sabor i evo što smo saznali. Hrvatski zastupnici potrošili su od kraja protekle godine do kraja 5. mjeseca ove godine malo preko 2,2 milijuna kuna. Dakle, 2,2 milijuna kuna u 6 mjeseci. Najviše novca otišlo je na troškove goriva i to više od 1 300 000 kuna. Slijede troškovi za avion, cestarinu i hotel. Na dnevnice je otišlo 83 000 kuna. A izdvojili smo i 5 najskupljih saborskih zastupnika gdje su na čelnim pozicijama članovi SDP-a. Parić Darko i Penić Davor zajedno su potrošili više od 121 tisuću kuna. Slijede HDZ-ovi Bačić Branko i Krstičević Damir koji su zajedno dosegli nešto preko 95 tisuća kuna. Sva četvorica dolaze iz najjužnije 10. izborne jedinice. Na 5. mjestu nalazi se Ingrid Antičević-Marinović s 42 370 kuna troškova, no na među zastupnicima više nije jer je pred samo raspuštanje parlamenta postala ustavna sutkinja. A mi nazvali smo prvog na listi SDP-ovca Parića da nam malo pojasni svoje troškove.
Pa iskreno govoreći, ne znam, ja nisam trošio ništa posebno, nemam pojma, jedino što sam u stvari bio redovit na svim sjednicama. Ja sam svaki tjedan, kad god su bile sjednice sabora, uredno dolazio na sjednice sabora, imao sam jedan službeni put u Ameriku i to je to. U Zagrebu, kao i ostali zastupnici, imam stan i to je to u stvari. Mislim, to su vjerovatno najvećim dijelom troškovi puta, s obzirom da živim u Splitu, a sabor je u Zagrebu, iskreno govoreći. Ja ne primam plaću u saboru, nego sam volonter, primam plaću tamo gdje radim. Ja sam već i prijašnjih godina uvijek viđao, dok nisam bio u saboru, da su najveće troškove uvijek imali zastupnici iz Dubrovnika i Splita, općenito ti koji žive najdalje od Zagreba, što je logično, iskreno. Ostanite uz nas i do kraja dnevnika pogledajte. Ko smo mi da sudimo, ponovio je Papa Franjo ocijenivši da bi kršćani trebali zamoliti oprost homoseksualce. Rujan je mjesec u kojem i dalje velik broj hrvatskih građana boravi izvan mjesta svog prebivališta. More i dalje primamljivo, pa bi se moglo lako dogoditi da izlaznost na izbore zbog toga bude smanjena. Ipak postoji više od jednog načina da glasate bez obzira gdje se nalazili. Kako, kada i gdje, zna Mirela Bačić. Iako se još ne zna službeni datum prijevremenih izbora koji predstoje Hrvatskoj, ono što se pouzdano zna je to da određeni broj onih koji biraju i mogu biti birani neće biti u mjestu svojeg prebivališta na dan izbora. Dakle, bez obzira bili vi na godišnjem odmoru, na sezonskom radu ili pak stalnom radu izvan mjesta prebivališta, mogućnost privremenog upisa u registar birača možete učiniti i putem gov.hr portala, odnosno sustava e-građana, ali samo pod točno određenim uvjetima i u strogo zadanom vremenu. Ono što ja vjerujem da građani dalje napreduju u svojim znanjima modernih tehnologija, koje zapravo više nisu toliko moderne, nego zapravo olakšavaju nama naš život i štede naše vrijeme. A to znači da svi građani koji su registrirani u sustavu e-građani mogu koristiti mogućnost, ako su izvan mjesta prebivališta, da se prijave i da glasaju izvan mjesta prebivališta, ako imaju vjerodajnicu i registriranicu u sustavu e-građana. Hrvatska formalno ne poznaje online glasovanje, ali ukoliko se putem aplikacije prijavite najkasnije 10 dana do izbora, bit ćete u prilici izaći na izbore iako niste u mjestu prebivališta, ali pod dodatnim uvjetom. A taj je da navedete mjesto na kojem kanite biti u izbornom danu. Gledajte, to je zakonska mogućnost i dakle građani od dana kada se objavi datum izbora, dakle od toga dana do 10 dana prije samog dana izbora mogu podnijeti zahtjev i dakle iskoristiti to svoje pravo ukoliko su prijavljeni u sustav e-građana. I dalje će biti na snazi i mogućnost tradicionalne privremene prijave, odnosno administrativno rješavanje ovog pitanja u bilo kojem uredu državne uprave. Također, najkasnije 10 dana prije datuma izbora. Ovaj rok, ali i načini, vrijede i za glasače u dijaspori. Da građani koji nemaju prebivalište u Republici Hrvatskoj, isto tako, a imaju osobne iskaznice, mogu iskoristiti svoje pravo i upisati se i registrirati se za popis birača, u registar birača. Kada predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović raspiše izbore, aplikacija, baš kao i uredi državne uprave, stoje vam na raspolaganju. Na građanima je jedino da točno predvide gdje će biti na dan izbora minimalno 10 dana ranije. Mirela Bačić, N1, Zagreb. Poglavlje 23 u pregovaračkom procesu Srbije o pristupanju u Europskoj uniji ostaje blokirano. Naime, članice Unije ni danas nisu postigle dogovor o otvaranju poglavlja 23 zato što Hrvatska iz suštinskih razloga i Velika Britanija iz tehničkih, zbog situacije s Brexitom jasno, nisu dali suglasnost da se to učini 30. mjeseca, u mjesecu. Prenosi tako agencija Beta. Ipak napredak postoji, ali ukoliko ni u ponedjeljak, kada je idući sastanak radne grupe za susjedstvo, proširenje i Zapadni Balkan, otvaranje poglavlja moglo bi biti pomaknuto za srpanj ili rujan, navodi tako Beta.
A britanski premijer David Cameron ovoga će tjedna stići u Brisel na sastanak Europskog vijeća. Lideri Njemačke, Francuske i Italije poručuju kako će Britaniji dati vremena, no da se postupak mora pokrenuti što prije. Sve oči i dalje su uprte u financijska tržišta. Britanski parlament sastao se prvi put nakon odluke građana o napuštanju Europske unije. U dvije najveće britanske stranke traju otvoreni sukobi, Cameron je najavio ostavku, a vođa laburista Jeremy Corbyn pod pritiskom je stranke da ju također podnese. Britanci su izglasali da žele izaći iz Unije. To nije rezultat koji sam priželjkivao, niti za kojeg mislim da je najbolji za Veliku Britaniju. No nema sumnje oko rezultata. Iako političari poručuju kako je sve pod kontrolom, britanska funta nastavila je padati. Ulagači su zabrinuti radi ekonomskih posljedica Brexita. Goldman Sachs upozorava, Britanija će u roku od godine dana vjerojatno uroniti u recesiju. Velika ironija svega jest da smo preko noći izgubili onoliko koliko smo uplatili u Europsku uniju zadnjih 15 godina. Ovo je čin samoranjavanja. Vođa pobornika Brexita Boris Johnson ocjenjuje da Britanija treba izaći bez žurbe. Johnson dobiva i sve veću podršku za mjesto novog premijera. Već su počele špekulacije kada će i hoće li uopće Britanija pokrenuti proceduru izlaska. Velika Britanija jedina može aktivirati članak 50. S mojeg stajališta to bismo trebali učiniti tek kad budemo imali jasnu viziju novih aranžmana s našim evropskim susjedima. Europski partneri nemaju strpljenja. Britaniju su već nekoliko puta javno prozvali da s tim krene čim prije. Francuska kao i Njemačka tvrdi, Velika Britanija je glasala je za Brexit, Brexit se mora početi implementirati. Međutim, Merkel, najmoćnija europska čelnica koja će imati ključnu ulogu u oblikovanju budućih odnosa između Britanije i Europske unije, odbija neformalne razgovore na tu temu. Ona se sa ostalim ključnim akterima Unije sastala u Berlinu upravo na temu Brexita. Ja nemam kočnicu niti akcelerator. Moj je posao kada ta poruka o napuštanju Europske unije dođe da dobro razmislim kako ćemo je točno provesti. Prekidam ovaj prilog kako bismo otišli opet u sjedište HDZ-a gdje izjavu daje Milijan Brkić. Stranke i predsjednik županijskog odbora Karlovačke županije. Također danas smo donijeli neke odluke sa ciljem što kvalitetnije izrade programa za parlamentarne izbore. Formirana je radna skupina na čelu te radne skupine gospođa Ivana Maletić. I danas je još donešena odluka o formiranju jedne radne skupine za izmjenu statuta s ciljem daljnje demokratizacije, odnosno unutarnje demokratizacije stranke i jačanje institucija, odnosno tijela stranke, kako bi se odluke donosile u tijelima stranačkim i kako bi onaj koji nominalno predstavlja stranku bio samo prvi među jednakima, a ta baza koja će donositi odluke bilo bi uključeno što više ljudi koji bi na taj način svojim integritetom, svojim znanjem, svojim kompetencijama doprinijeli kvaliteti tih odluka i u konačnici preuzeli odgovornost za te odluke. Što biste konkretno onda mijenjali u statutu? Dakle, jačala bi se tijela stranke, jasno bi se propisale ovlasti predsjednika, predsjedništva stranke, nacionalnog vijeća i središnjeg odbora. I jasno bi se propisale ove situacije koje su sada malo u statutu nedorečene u slučaju ostavke predsjednika stranke, tako da ne bi bilo tih prijepora što se tiče statutarnih odredbi. Je li gospodin Karamarko imao prevelike ovlasti, je li neke odluke donosio samostalno? Ne, to ste vi krivo zaključili. Dakle, statut je taj akt temeljni po kojem svaka stranka funkcionira. Kao što i čovjek s vremenom odrasta i stranka evoluira s vremenom i dolaze do određenih procesa, nigdje ne piše da one aktivnosti koje su prije provođene nisu bile dobre, ali evo suočeni s novim vremenima, s novim okolnostima, s novim uvjetima djelovanja i funkcioniranja stranke, mi smo se odlučili u tom smjeru ići daljnje demokratizacije unutarnje stranke i jačanja institucija stranke, a ne samo da odluku donosi jedna ili dvije ili tri osobe, nego da se ta paleta ljudi koji to donose te odluke proširi. Na taj način sigurno će biti kvalitetnija. Ta odluka i sigurno će se sučeliti s argumentiranim stavovima i u konačnici donijeti sve one odluke koje su bitne za život građana. Gospodin Milošević je prošli tjedan rekao da ćete ovaj tjedan započeti stranka pregovore sa potencijalnim koalicijskim partnerima. Jesu li počeli ti razgovori, na koga računate? Hoće li, i još jedno pitanje, gospodin Ćorić je na neki način najavio da bi Domoljubna koalicija mogla promijeniti svoje ime. Jeste li o tome razmišljali? Pa ovako, dakle svaka utakmica, kad mi kažem utakmica, mislim politička utakmica, politički izbori, pa i ovi parlamentarni, se odvijaju određenim okolnostima, određenom vremenu, iziskuju različit pristup i nema šablone
kao što je bila prije 7 mjeseci, da će biti ista i sada. Mi ćemo nastojati u ovim izborima ići u kompoziciji onoj koji će nama garantirati najbolji i najkvalitetniji rezultat na ovim parlamentarnim izborima. Sigurno smo otvoreni za suradnju sa svim članovima, odnosno sa svim strankama Domoljubne koalicije, koje ćemo njih zadržati u ovoj kompoziciji, koje ćemo još možda i pridodati, ili će neki otići u neki drugi blok, to ćemo još vidjeti, ali pustimo pregovorima. Pregovori su započeli, odnosno razgovori. Mi smo prijateljske, partnerske stranke, do sada smo surađivali na 5 izbora, na tih 5 izbora smo pobijedili. Mislim da nema nikakvih problema što se tiče suradnje unutar Domoljubne koalicije. Što se tiče promjene naziva koalicije, to je onako kolokvijalni naziv, nigdje mi nismo donijeli nekakva stranačka tijela da su donijeli odluku, tako da ne vidim kako bi se to mijenjalo. Čujem da će kolege s ove protivničke strane oformiti neku koaliciju narodnog spasa ili ne znam nija šta, pa evo napokon su počeli razmišljati o narodu. Tako da mi ćemo se dogovoriti zajedno s našim koalicijskim partnerima u kojoj ćemo kompoziciji ići. Na čelu te kompozicije će sigurno biti Hrvatska demokratska zajednica i budite sigurni da će Hrvatska demokratska zajednica na predstojećim parlamentarnim izborima izvojevati pobjedu i nastavak svih onih reformi s ciljem boljitka i kvaliteta života građana u Republici Hrvatskoj. Možemo se vratiti na statut. Hoće li on umanjiti ulogu predsjednika, odnosno raširiti na neko tijelo s više ljudi prenijeti određene odluke i tko će slagati liste za izbore? Evo, izabrali ste stožer, dakle, čelnog čovjeka, tko će slagati? Rekao sam već za statut da se mijenja u smjeru daljne demokratizacije stranke i daj Bože da sve druge stranke poučene našim primjerom da idu u tom smjeru i da se ta baza ljudi koji donose odluke proširi i da na taj način se donose kvalitetnije odluke, što ne znači da će predsjednik stranke biti one man show, nego da će biti prvi među jednakima i što ne znači da će se njemu na bilo koji način derogirati njegove ovlasti, samo će se ta baza ljudi koji će donositi odluke proširiti. Liste po statutu, zna se kako se donose liste, dakle liste se predlažu, odnosno kandidati za liste predlažu naše organizacije s terena, općinske, gradske i županijske, a u konačnici Nacionalno vijeće je to koje donosi odluku kako će te liste izgledati, u kojoj kompoziciji sa koalicijskim partnerima ćemo ići temeljem sporazuma, tako da evo, pričekajmo malo pa ćete i to vidjeti. Unutarstranački izbori, imali kakvih novosti, kada ćemo znati nešto više o broju kandidata? Pa nema, evo, hvala Bogu, protiče sve u miru, kandidati su se malo raspršili po terenu, prikupljaju potpise, koliko čujem, ti potpisi negdje do 6. srpnja, čini mi se da je rok do ponoći, 5000 potpisa, svako onaj ko preda 5000 pravovaljanih potpisa članova moći će kandidirati, odnosno bit će kandidat. Do sada nemamo ni jednog kandidata, osim onih koji izrazili želje da budu kandidati, tako da ćemo vidjeti, pustimo vremenu da to krene, proći će to sigurno u miru i u zajedništvu. Iza tih unutarstranačkih izbora, onaj koji bude izabran na mjesto predsjednika stranke, sigurno će osnažen tim političkim legitimitetom, povesti stranku u buduće parlamentarne izbore gdje ćemo pobijediti. Samo je gospodin Plenković javno rekao da će biti kandidat, da želi biti kandidat. Tko su ostali? Pa evo, ja koliko čujem, bolje vi iz medija znate ko su kandidati nego mi unutar HDZ-a. Pa evo, pustimo vremenu neka prođe, pa pustimo vremenu neka nam kaže ko će od njih prikupiti 5000 potpisa. Ne bi ja sad htio elementirati ko će biti. Sačekajmo još 10 dana pa ćete vidjeti ko će biti kandidati. Kako bi stav prevladao na predsjedništvu? Bi li bilo dobro da se ide s više kandidata? Svakako s ciljem demokratizacije stranke i s ciljem razvoja demokratskih procesa unutar stranke i s ciljem afirmiranja što više ljudi unutar HDZ-a, s ciljem predstavljanja i sučeljavanja kvalitetnih programa, kvalitetnih vizija, svakako je dobro došlo više kandidata na ovim unutarstranačkim izborima. Sve Brkiću, bila dosta nagađanja oko toga koliko će trajati mandat predsjednika koji ćete sada izabrati. Je li to godinu dana ili na puni mandat od 4 godine? Gledajte, to će odlučiti nadležna stranačka tijela. U pravilu uvijek iza parlamentarnih izbora su do sad bili sabori stranke. Da li će to biti ovaj put, to će odlučiti Nacionalno vijeće stranke. Dakle, ne bih htio odgovarati na hipotetska pitanja što bi bilo kad bi bilo. Dakle, pustimo da odigramo ovu najbitniju utakmicu, a to su parlamentarni izbori, a iza toga ćemo onda puno relaksiranije razgovarati. Vi ne prikupljate potpise? Ja osobno. Rekao sam prošli put da će vam vrijeme dati odgovor. Evo sad malo da suzim taj prostor. Do kraja ovog tjedna ću vam reći da li ću se ja kandidirati ili ne. Može idealan kandidat za izbore, netko ko može razgovarati i sa IDS-om i sa HDSSB-om. Koga vi vidite kao tako kandidata, to gospodin Plenković? Pa, i Radnik. Koliko znam, svi mi možemo razgovarati, koliko znam, svi znamo pričati, tako da ne vidim koji su to kriteriji, ko bi mogao, tko ne bi mogao. Ko je Fakin i Radnik? Ne znam, ja sam samo jedan običan mali Hrvat, a ko su Fakin i Ratnici, ja ne znam. Svoj potpis dali neko? Ja?
Svatko onom ko me je zatražio potpis, ja sam dao potpis. A ne bi sad. To je stvar osobnog. A dajte vam nešto nam reći. Pa jeste li dali više potpisa? To je stvar osobnog povjerenja. Jeste li dali više potpisa? Vidjet ćete. Jeste li dali potpis Plenkoviću? Vidjet ćete uskoro. Za dva dana ćemo. Evo, hvala vam lijepo. Hvala vam lijepo. Što? Vaš statut kaže nakon redovitih parlamentarnih izbora da idu stranački izbori. Ovo su izvanredni parlamentarni izbori. Je li moguće da nakon njih ipak budu ponovo stranački izbori? Evo, ja bih vas zamolio da pročitate naš statut još jednom, pa pogledate ovlasti nacionalnog vijeća. I u tom ovlastima nacionalnog vijeća u bilo kojem trenutku, ako zato postoje politički razlozi i uvjeti i okolnosti, može sazvati izvanredni sabor, može sazvati redovni, može sazvati izvještajni, programski itd. Ali pustimo to, to je nebitna tema za hrvatske građane. Bitno da mi budemo u funkciji građana. Prikupljate li vi potpise? Pa rekla sam da razmišljam, sve što sam imala reći sam već rekla. Znači, na tu temu. Pa najjednostavnije je prikupiti potpise. Okay. To je tehnično. Dobro. Hvala lijepa. Hvala vam. Hvala. Još jednom isprika. Poštovani gledatelji, čuli ste Milijana Brkića, prvog čovjeka HDZ-a od kad je Tomislav Karamarko dao ostavku na svoju poziciju. Naravno, naša kamera je dalje tamo. Ukoliko bude bilo još izjava, sve ćemo prenositi. A poslušajmo što je o poglavlju 23 koje je blokirano u slučaju Srbije, koje su blokirale, dakle, Hrvatska i Britanija, rekao tehnički ministar vanjskih poslova Miro Kovač. Srpski mediji pišu da Hrvatska i Velika Britanija, oni kažu, blokiraju Srbiju i da zbog toga nije otvoreno ponovno poglavlje 23. Koje su primjedbe Hrvatske i dalje? Ima li kakvih promjena? Sad je bio referendum u petak o ostanku Velike Britanije u Europskoj uniji. Ovisno o tom referendumu i primjeni odluke britanskih birača, vidjet ćemo hoće li Velika Britanija sudjelovati u tim odlukama koje se tiču i pregovora Srbije o članstvu Europskoj uniji. Što se Hrvatske tiče, hrvatski zahtjevi su poznati. Ono što čujem je da od naših pregovarača smo blizu tome da svi hrvatski zahtjevi budu ostvareni, integrirani u pregovaračku poziciju Europske unije. Ako tome bude tako, moći ćemo otvoriti to poglavlje Srbije s Europskom unijom. Hvala lijepa. U protivnom neće biti moguće. Možemo li ovo nazvati blokadom? Pa ja sam lijepo rekao, morate pitati Britance. Mi smo blizu toga da svi hrvatski zahtjevi budu integrirani. Ako tako bude, otvorit će se poglavlje. Hvala lijepa. Hrvatska nije jedina koja ima neke zahtjeve. Hvala lijepa. To će čuti za koji dan. Hvala lijepa. Toliko za sada iz HDZ-a. Tko smo mi da sudimo? Ponovio je Papa Franjo ocijenivši da bi kršćani trebali zamoliti oprost homoseksualce, ali i žene i mnoge druge. Prenijeli su tako novinari kojima je rekao da su krivo protumačili njegovu izjavu o ženama džakonicama, a opravdao je i svoju uporabu riječi genocid nad armenskim narodom u doba Osmanskog carstva. Kršćani bi se trebali ispričati i zamoliti oprost ne samo od homoseksualaca, već i siromašnih, iskorištavanih žena, djece prisiljene na rad. Na što su žmirili, ali bi trebali tražiti oprosti zato što su blagoslivljali toliko mnogo oružja. Rekao je to sve Papa. Kultura se mijenja, hvala Bogu. Kao kršćani trebali bismo se ispričati i tražiti oprost. Još malo o Argentini i Argentincima. Istovremeno s evropskim nogometnim prvenstvom na američkom se kontinentu igrala Copa America. U sinoćnjem finalu između reprezentacija Čila i Argentine, Čile je bio bolji te drugi put za redom postao prvak i to nakon napete utakmice pune propuštenih prilika, ali i crvenih kartona. I nakon dvaju produžetaka rezultat je bio 0-0, pa su na kraju presudili 11-ci, pri čemu su reprezentativci Čila bili uspješniji od Argentine 4-2. Jedan od ključnih 11-teraca promašio je i najbolji igrač svijeta Leo Messi. I upravo je on, nakon utakmice, još jednom šokirao nogometni svijet najavom da se povlači iz reprezentacije. Ovaj poraz u finalu izgleda ipak bio prebolan udarac za 29-godišnjeg igrača koji je sa svojim klubom Barcelonom osvojio sve, ali s reprezentacijom nema niti jedan trofej. Moj
moji putovali na meju sa putovali. Znali smo da će biti teška utakmica, pogotovo u veznom redu. Onda jednostavno nismo imali posjed lopte. Čim bismo primili loptu, kretali smo u brze napade. Teško je sada analizirati utakmicu. Nažalost, nismo igrali kao inače. Kako će sada ostati motivirani za sve što slijedi do kraja godine? Baš sam govorio o svom suigraču, mislim da je ovo kraj za mene. Odlazite iz reprezentacije? To je to, borio sam se, trudio sam se, ovo je četvrto finale koje nisam osvojio. Učinio sam sve što sam mogao. Ova me odluka boli više od ikoga, ali mislim da je jasno da ovo nije za mene. Htio sam ovaj naslov više od bilo kojeg drugog, ali nažalost nije bilo suđeno. Visoke ljetne temperature danas upale u zaborav nakon osvježenja koje je stiglo u obliku kiše i oluja. Detalje vam u svojoj prognozi donosi Tea Blažević. Dragi gledatelji, dobra vam večer. Proteklih dana prijetio nam je toplinski val, danas nam strah ulijevaju oluje. Nevrijeme je mnoge dijelove zemlje zasulo. Jakim pljuskovima bujične poplave ugrozile su neka područja. Neugodne su munje i tuča, česta pratnja olujnim oblacima koji se stvaraju u postojećim nestabilnim atmosferskim uvjetima. Olujni procesi mogući su i idućih sati, do duše bit će sve manje vjerojatni. Noćas i ujutro jače nestabilnosti moguće su na istoku i jugu zemlje. Veći dio sutrašnjeg dana bit će ipak uglavnom suh i pretežno sunčan. Poslije podnevni sati sutra će biti mirniji i u pogledu vjetra. Bura koja će u jutarnjim satima biti još jaka na sjevernom i dijelu srednjeg Jadrana oslabjet će. Drugdje u zemlji bit će manje vjetrovito već od jutra. U sjevernoj struji stiže nam hladan zrak i definira temperature. Noć pred nama bit će svježa, osobito u Goriju vidimo 13-14. Drugdje u zemlji bit će toplije, osobito na moru, uglavnom od 19 do najviše 23. Sutra će posvuda biti vrlo toplo, većinom od 25 do 29 vidimo. U ostatku tjedna broj stupnjeva nastavit će rasti i u četvrtak bi ponovno mogao prijeći 30 u dijelovima zemlje. Toplinski val, poput onog prošlotjednog do duše, zasad će nas poštedjeti, što više u petak će ponovno blago osvježiti. Ljetna vrućina, dakle, bit će nešto obzirnija ovaj put prema svima onima koji su teško disali proteklih dana. Poštovani gledatelji, pratili ste Dnevnik N1 televizije. Ostanite i dalje uz naš program. Dnevnik u 22 sata za vas priprema kolega Petar Štefanić. A do tada tu su za vas naš portal, društvene mreže i mobilna aplikacija. Hvala na pažnji i doviđenja.